Ja bih evo željela najprije pozdraviti sve vas predstavnike medija i zahvaliti vam što ste došli još jednom na predstavljanje ovogodišnjeg projekta Zlata vrijedan. Prije svega želim zahvaliti također i predstavnicima Večernjeg lista na čelu sa glavnim urednikom gospodinom Klarićem, predstavnicima tvrtke Šmar koji je standardni partner ovog projekta svih ovih godina na čelu s predsjednikom uprave, te gospodinu Sedmaku i svim onim ostalima koji ovaj projekt čine trajnim, dobrim, uspješnim i prepoznatljivim u Hrvatskoj i koji pomažu nama u ostvarivanju naših strateških ciljeva, a to je razvoj konkurentnog hrvatskog gospodarstva u kojem je poljoprivreda i prehrambena i proizvodnja hrane strateški sektor i to je, nemojmo zaboraviti, uvijek i onaj drugi cilj, održavanje vitalnih, dinamičnih, ruralnih zajednica, a ruralni prostor Hrvatske jest gotovo 90% naše domovine. Neizmjerno sretni i ponosni da već dugi niz godina smo sponzori ovog projekta. Ova je stvar srca. Mi smatramo da suradnja sa domaćom prehrambenom industrijom je nama možda najbitnija. Svjesni smo naše uloge kao veliki sustav, naravno da surađujemo sa svim velikim proizvođačima, srednjim ali i malim, ali suradnja sa OPG-ima je posebna stvar, stvar srca, jer tu moramo i svoju ulogu dosta promijeniti, moramo im izaći maksimalno u susret. Strukturalno je tu velike problematike da su oni mali proizvođači sa nedostatnim količinama za naše sustave. Tu fali u stvari još uvijek jedna karika između kojim omogući svoj udod i svoje proizvode pretvarati u nešto što bi se mogli prodavati na policama jednog trgovačkog lanca. Mi govorimo tu o jankodu, o pakiranju robe, o sortiranju robe da bi i konstantnim isporukama. Pozdrav kolegicama i kolegama iz medija. Možda ću samo na početku malo privatizirati, dakle ja sam u projektu OPG-a od prvog dana, to znaju kolege iz Večernjeg lista, prve dvije godine kao izvršni urednik, a ovih ostalih sedam kao šef zavodnog programa. Kad su došli 2014. Ja mislim da je bio prvi ili 2014. Uopće što je to OPG? Mislim, tako smo krenuli. Ali išla priča, ajmo ih promovirati, OPG-ove, na jedan ležeran način, ne idu u MS, idu u zabavni program, da ljudima bude što bliže i prihvatljivije. I ja mislim, kao što je Draža rekla i ministrica, da smo u tome jako dobro uspjeli, da je promocija preko Hrvatske televizije OPG-a i finala Zlata vrijedan, itekako Zlata vrijedan, a to se vidi i ja to doživljavam kao prvenstveno povratak nekih mladih ljudi i osnaživanja OPG-a, udruživanja sa Šparom ili nekim drugima,